Evo, čuli smo Božiju riječ koja nam je malo neobična. Isus nam kaže da nije došao na zemlju donijeti mir, nego razdjeljenje. Da će razdvojiti, i to govori kako će se to dogoditi i na onome što je po prirodi se smatra jedno. I što je najpovezanije, on će razdijeliti. Odnosno, bit će načelo i princip razdjeljivanja. I čuli smo ovaj događaj iz Starog Zavjeta, proroka Jeremije, koji svojim sugrađanima donosi Božju poruku. Jeremija donosi vijest, glas svojim sugrađanima ovu. Tko ostane u svome gradu, poginut će od mača i gladi i kuge. Ako izađe pred Kaldejce, spasit će život. Život će mu ostati kao plijen, ostat će dakle živ. Jer ovako govori Bog, ovaj će grad odista pasti u ruke vojsci kralja Babilonskoga i ona će ga zauzeti. Jeremija donosi Božiju poruku svojim sugrađanima da prihvaćajući to poniženje, da izađu pred osvajače, spasit će život, to će im biti kao ratni plijen, vlastiti život njih i njihove djece, i da se vrate Bogu i da tako kroče prema istinskom pravom životu. Da se obrate i vrate Bogu. S druge strane, dostojanstvenici, njegovi suvremenici, to doživljavaju kao puki pesimizam. I u tom smislu ovo je vrlo suvremeno, vrlo aktualno. On donosi Božju istinu, on poziva na obraćenje, a oni traže od njega ne pesimizam, nego optimizam. I sami kažu, ovoga čovjeka valja ubiti, on zaista obeshrabruje ratnike koji su još ostali u gradu. Kad takve riječi njima govori, pa taj čovjek ne traži dobro ovoga naroda, nego njegovu propast. Ovo je Jeremijina situacija. Pa o čemu je onda riječ i koja nam je poruka iz ovih događaja, iz ovih Isusovih riječi, iz ove Jeremijine situacije kojega se optužuje za pesimizam ili, kako kaže danas, defetizam, rušilaštvo koji unosi propast, jer oni sasvim psihološki gledaju na njegove riječi. Jedino načelo, dragi moji, draga braćo i sestre, podjele među ljudima, na kraju bit će Bog. Bit će Isus Krist. Kada se jednom dovrši naši životi i ovaj svijet, mi se dijelimo samo po jednome, u odnosu na Boga. I to će biti jedino načelo podjele svih ljudi. Neće se dijeliti ni na Grke, ni na Turke, ni na bijele, ni na crne, ni na ovoga, ni na onoga, ni na robove, ni na slobodnjake. Dijelit će se samo u odnosu na Boga. Na one koji su prihvatili Boga u svoje srce, u svoj život, u svoju sudbinu, i na one koji su Boga neopozivo odbacili. To je ona zadnja podjela. Ko bude konačno odbio Isusa Krista, odbio je znači istinu i život i put u nebo. Preostaje laž, otac laži i vječna smrt. Međutim, prije te konačne podjele događa se u našem životu svakodnevno, iz časa u čas, prije nego što se objelodani tko smo iznutra, kome pripadamo, dakle iz časa u čas među nama se događa tiha unutarnja podjela, razdjeljivanje. I to je priroda života o kojoj govori Isus Krist danas. Nisam došao donijeti mir, nego razdijeliti vas. Dakle, u nama se događa tiho razdjeljivanje dok smo još na životu. Zašto? Jer se u nama, u svakome od nas, neminovno događa izbor, tihi, nekada i vanjski, izbor između dvoje, između 1 i 2, između A i B, ne između 1, 2, 3, 4, 5, 6, nego između 1 i 2, između Boga, prihvaćanja Boga i odbijanja Boga. Svaki dan kad donosimo odluke, kad živimo, svaki tren, mi se ili približavamo Bogu ili se udaljujemo od Boga. Ili sve dublje ulazimo u njegovo srce ili se, ne daj Bože, odmičemo. Dakle, to je taj izbor temeljni između istine i laži, između Isusa koji je istina, o Bogu i o čovjeku.
Mi svoj svjetonazor, svoj pogled na Boga i na čovjeka crpimo iz osobe Isusa Krista. Događa se izbor između puta. Isus kaže, ja sam put. Put u nebo, u vječnu sreću. Između puta u nebo i, ne daj Bože, puta u pakao. Krist je jedini put u nebo. Kako smo govorili, most u nebo. Između života, kaže, ja sam život, kaže Isus Krist, i smrti. Samo onaj koji bira Isusa bira vječni život, a svi ostali putovi, prije ili kasnije, manje očito ili više očito, vode u smrt. I u duhu ovoga što govori Jeremija, između kršćanske nade, između oslanjanja na Boga i lažnoga optimizma ljudskoga koji počiva na čovjeku. Predragi, koji je odnos između kršćanske nade, između one nade i ufanja koje počiva i oslonjeno na Boga i optimizma pukoga ljudskoga kao psihološke kategorije kojom čovjek hrabri samoga sebe? Kršćansku nadu karakterizira, dakle, oslonjenost na Boga, a ne na čovjeka ili na okolnosti. Ne uzdajte se u knezove ljudske, kaže psalmist. Kaže u prorok Jeremija u poglavlju 17, proklet čovjek koji se uzdaje u čovjeka i slabo tijelo smatra svojom mišicom. U bilo kojeg čovjeka, u sebe, u bilo kojeg drugog čovjeka. Kaže, jao, dakle, čovjeku koji se uzda u čovjeka i koje zemaljski život, ovaj život, slabo tijelo smatra svojom mišicom, svojom snagom. Jao čovjeku koji se uzda samo u ovaj prolazni život. I kaže, i čije se srce od Jahve, od Boga odvraća. Kojemu je to uzrok da se uzda u svoju pamet, u svoju snagu, u svoj život i zbog toga se ne oslanja na Boga. Kršćansku nadu, osim ove oslonjenosti na Boga, za razliku, dakle, od pukoga optimizma koji se propagira ili pozitivnog mišljenja, koji se uzda u čovjeka. Kršćanska nada je po sebi sigurnost i ona s Božje strane ne donosi nikakav strah ili nesigurnost. Bog nikad prevariti ne može, ni prevaren biti. Ona je nada, nije sigurnost u potpunom smislu zbog nas. Jer mi možemo faliti, mi možemo promašiti, mi možemo iznevjeriti da se okrenemo od Boga. I stoga je ona nada, vjerujemo, nadamo se, ufamo se u pomoć Božje milosti da ćemo ustrajati uz Boga. Da ćemo ustrajati s Bogom koji je apsolutna sigurnost. Tako da ta nada i ta primjesa očekivanja i nesigurnosti ne odnosi se nikad na Boga. On je apsolutno vjeran. Jedino mi možemo zakazati u vjernosti, stoga se nadamo i ufamo, bdijemo i molimo da bismo ostali uz Boga, vjerni Bogu. Što je sasvim različito od optimizma koji je po sebi potpuna nesigurnost, vjerojatnost. Zato se i postavlja kao takva psihološka kategorija, kao jedno očekivanje u nečemu sasvim drugom. Kršćanska nada je vezana za radost vječnog života i sreće. Mi svoju radost crpimo uvijek iz božanskoga onoga što nas očekuje. Iz svoje besmrtnosti koja je pred nama. Iz ljubavi Božje vječne prema nama. A ne, nikad se nada i radost istinska ne može naći u okovima ovoga života. Ona se ne može tu naći jer je nema unutra. Jer smo mi u okovima ovoga života svi osuđeni na smrt. Mi radost koju trebamo donositi kao kršćani uvijek crpimo s druge strane života. Onda živimo i izgrađujemo radosno i ovaj svijet. Ali nadu crpimo iz besmrtnosti koja je pred nama, iz neba koje je neminovno pred nama. Druga alternativa je, ne daj Bože, sigurno osuda i propast koja bi bila pred čovjekom. Ali to dvoje, ili nebo ili propast, je pred svakim čovjekom. Kršćanska nada nužno traži obraćenje, upoznavanje i prihvaćanje Mesije Isusa Krista. Ona je djelatna, znači ona traži otvaranje Bogu, prihvaćanje Božjeg navještaja, sakramentalni molitveni život i djela novog čovjeka, djela ljubavi, obraćenog čovjeka. Nema pravo na nadu onaj koji se ne želi obratiti. Moramo postati novi ljudi da bismo mogli participirati, uzeti udjela u nadi, ljubavi, žrtvi i krvi jaganca Božjeg živoga Isusa Krista. Dakle, ona podrazumijeva i traži obraćenje ljudsko.
To je karakteristika kršćanske nade. I zadnje, kršćanska nada je, ili ufanje je krepost, a ne psihološka kategorija optimizma ili nadrepsihologiziranje pozitivnog mišljenja i sl. Zato, braćo moja, oslonimo se na Boga, otvorimo se ovoj pravoj nadi koja se razlikuje oprečno, sasvim nešto drugo od optimizma koje čovjek želi pozitivno gledati sam od sebe, na stvarnost oko sebe, što je nešto sasvim drugo. Optimizam se odlikuje i karakteriziraju ga oslonjenost na čovjeka, na tijelo, na ovaj tjelesni život. Drugo, on je po sebi nesigurnost, kako smo malo prije napomenuli, vjerojatnoća, puka ljudska, matematička, vezan je na zemaljsko, a nema uporište u nebu, ne traži naravno nikakvo obraćenje da bi čovjek bio optimist, jer je to pod pet psihološka kategorija, a ne bogoslovna krepost, što je kršćanska nada. Ja vam od srca želim da budemo ljudi nade, ljudi vjere, koji svoj život potpuno oslanjaju na Boga. Uvijek svjesni da su Božja djeca. Uvijek svjesni da imaju besmrtnu dušu. Uvijek svjesni da se pred njima prostire vječni život. Uvijek svjesni da ovaj život moraju živjeti u ozračju naše budućnosti, vječnosti koju Bog je osigurao za svakoga čovjeka. Neka nam Gospodin svima to udjeli, da onda budemo blagovjesnici, donositelji radosne vijesti, radosti koja je pred čovjekom kao Božjim djetetom, da budemo donositelji te radosti prave, istinske, koju crpimo iz Božjeg srca i u ovom svijetu. Amen.